Naša iduća lokacija zove se Lovranska Draga, a smještena je na strmom planinskom grebenu i pruža pogled na Učku i čitavi Kvarnerski zaljev. Bajkoviti pogled ipak je samo jedan od aduta koje skriva ovo poznato turističko mjesto. Osim prirodnih ljepota i svježeg zraka, Park prirode Učka skriva i jedno bajkovito mjesto s dugom tradicijom i brojnim turističkim adutima. Prvo, naš položaj samog hotela i restorana. Nismo skroz u samom središtu Opatije Lovrana, već smo malo podignuti gore, što nam daje prizor na Park prirode Učku. Isto tako imamo prekrasan pogled na Medveju. Blizu smo kupalištima, poznata kao što su Slatina, Medveja, isto tako i za planinarit, za ljubitelje imamo šetnice kraj slapa. Za ovo posebno mjesto vežu se i brojne legende, a neke su prilično bizarne. Ima više legenda naravno. Jedna od tih legenda je prvi vlasnik 1928. godine je zapalio svoj hotel radi da bi dobio novac od osiguranja, makar mu to na kraju nije uspjelo. Godinama je kuća bila napuštena, 80-tinjak godina. Gromovi su pucali u kuću, to je strašilo ljude iz bližnjeg sela i onda su uvijek pričalo da je ovdje kao ukleta kuća, da duhovi ovdje žive, da prizivaju nešto, ali ne vjerujem baš u to. Mislim, ako jesam da su samo dobri duhovi, nisam imali loših iskustva. Dobri duhovi i dobri kuhari, koji posjetiteljima spremaju delicije, ali i pričaju priče. Posebno su zanimljiva jela od lovranske čerešnje, sorte koju zovu kraljicom trešanja. Mi trešnju koristimo i u slanim jelima, znači nije samo u desertima, da dokažemo da se to može... To zato što je najbolje? Da, pošto je najbolje, može se koristiti i u slani. Tu smo napravili jednu teleću paštetu koja je obložena u gel od lovranske trešnje i uz to smo upratili krambol od slanog lješnjaka, aceto perle 25 godina staroga četa i jedan brioš koji smo lagano tostirali. Ovo je jedan moment opet iznenađenja jer čovjek opet gleda nešto i nije mu baš sve jasno na ovom tanjuru. To se otvara pred gostom i unutra se nalaze dvije teleće paštete koje su obložene tim gelom. Ja sam već htjela reći kako je velike trešnje. To je inače vrlo često pitanje gosta da kako velike trešnje rasu ovdje. Ja govorim pa inače su velike lovranske, ali baš ovoliko nisu. Dolazimo pred gostom, vadimo van iz posudice, slažemo mu na tanjur i onda mu cijelu priču ispričamo oko te naše lovranske trešnje. Ne bi priča puno vrijedila da jelo nije vrhunsko, a u slučaju Lovranske Drage to potvrđujemo iz prve ruke.